Bok, ja sam Ana iz Ritma stvaranja i danas ću pričati o tome što u stvari znači pretpostaviti osjećaj ostvarene želje. Prije nego nastavim s tim, podsjećam vas, držim treninge 1:1 koji će vam pomoći da ostvarite svoje snove, želje i vizije na brži i lakši način, pa se prijavite. Ok, razmišljala sam kako da vam što više približim pretpostavljanja osjećaja ostvarene želje. Znači, nas Neville uči, pretpostavite da već jeste ti koji želite biti i bez obzira što je pretpostavka na početku možda kriva, ako budete uporni u njoj, pretvorit će se u činjenicu. E sad, lakše reći nego učiniti, ali promatrala sam, to mi je jučer palo na pamet, u parku sam promatrala klince. I ono što sam skužila, mi u biti jako često pretpostavljamo kakav je osjećaj nešto. Kakav je osjećaj nečega. Gledajte, dvoje klinaca se posvađaju i jedan lupi drugoga. Ili jedan drugom kaže nešto ružno. I šta mama napravi u tom trenutku? Nagrdi onoga koji je recimo lupio ovog drugog ili je rekao mu nešto ružno i kaže mu ovako: kako bi se ti osjećao da to tebi netko napravi? Hop, evo ga. I klinac u tom trenutku stane i kaže: bio bi tužan. I mama kaže: aha, jel vidiš sad, znaš kako se on osjeća? Jel vidite, to vam je pretpostavljanje osjećaja. Znači, doslovce, mama napravi to da natjera, barem na sekundu, klinca da se stavi u kožu drugog klinca i da pretpostavi osjećaj, znači kako bi se osjećao. Problem je u tome, mislim, ja krećem od sebe kao majke, ja sam to isto radila svojoj djeci, ja isto kad se razljutim na dijete kažem: kako bi se ti osjećao ili kako bi se ti osjećala, to tebi netko napravi. Ali ono što nikad nisam radila, nikad mi nije palo na pamet da kad dijete gleda nekog uspješnog, nekog kom se divi ili bilo što, nekog ko radi nešto super, nikad mi nije palo na pamet reći djetetu: evo pogledaj, kako bi se ti osjećala da ti to radiš tako dobro. Znači, nikad mi nije palo na pamet da okrenem situaciju u drugom smjeru. I mislim da smo svi većinom programirani na taj način. Znači, roditelji su nas od malena učili da se identificiramo sa ljudima kojima je teško. I mi smo generalno vrlo ovladali poistovjećivanjem s ljudima koji se nalaze u teškim situacijama. I od tu se stvara empatija. I ona je okej. Ona je okej utoliko što mi u tom danom trenutku možemo suosjećati s tom osobom i reći nešto ili je pomoć na određeni način. Ali mi bi zaista trebali početi gledati na svijet drugačijim očima. Mi bi se zaista trebali početi pitati kako bi se ja osjećala da ja vozim taj auto, taj super auto. Kako bi se ja osjećala da ja sjedim za volanom tog auta? Ja, evo, dok postavljam to pitanje, moj mozak je već ušao u kabinu tog auta. Ja manifestiram Toyota RAV4, ona je velika. I prva slika koja mi je pala na pamet je bila širina auta dok ja sjedim u autu i držim rukama volan. Tipa, osjećaj da li bi znala kvalitetno sparkirati auto onako u jednom cugu dok je oko mene gužva. Evo, to je bila prva misao koju sam ja mogla popratiti dok sam postavljala to pitanje. Znači, kakav bi mi bio osjećaj da se ja nalazim na mjestu tog vozača? I prva stvar mi je bila, osjećala bi se ogromno, osjećala bi se široko jer je auto širok. Jel shvaćate? Znači, čim sam ja mozgu ponudila nekakvu ideju, on je to počeo prebacivati u moje stanje. Ja sam momentalno osjetila, na sekundu sam ulovila ono zadovoljstvo vožnje tog auta i nervozu zbog pitanja tipa kako ću ga parkirati. I to je osjećaj
To je pretpostavljeni osjećaj. Isto tako, kada gledate, recimo, neki par na cesti ili gledate kak neko se nekom upucava ili nešto. Recimo, gledate nekog lika koji se negdje ste vani i neki dečko se upucava nekoj curi. Zašto se ne bi postavili pitanje kako bi se ja osjećala da sam na njezinom mjestu? To su vježbe kojima ćete naučiti pretpostaviti osjećaj. Jer Neville kaže, kada vi pretpostavite osjećaj i onog trenutka kada ga osjetite, vi ste ukucali informaciju u podsvjesno i generalno, zaista, više ništa ne trebate činiti da bi se ono što želite ostvarilo. Znači, ako budete malo trenirali, ako budete promatrali svijet iz drugačije perspektive, tipa kako bi se osjećala da sam ona žena tamo koja, ne znam, šopingira, vidim da ima pune vrećice, kakav bi mi bio osjećaj, kako bi se ja osjećala, pa onda gledate ovo, pa gledate ono, pa se konstantno zapitate da sam ja na mjestu te osobe, kako bi se ja osjećala, kako bi se ja osjećala. To mi je fenomenalna vježba za treniranje pretpostavke osjećaja. I onda kad dođete doma i kad pomislite na svoju želju, tipa, ono, hoću imat, ne znam, 6000 kuna mjesečno ili 100 eura mjesečno, kako bi se ja osjećala kao osoba koja ima 1000 eura mjesečno plaću. Naprimjer, jel shvaćate? Ali ako ste vi tu vježbu već napravili nekoliko puta, vi ćete puno lakše pretpostaviti osjećaj. Puno lakše ćete ga podignuti. Puno lakše ćete se identificirati sa osobom koja to ima. Tako da, evo, dajem vam jedan push da počnete vježbati. Kako bi bilo da sam ja ta osoba? Kako bi se osjećala da imam to što ta osoba ima? Da sam na mjestu te osobe? To je odličan trening zato da vi možete pretpostaviti da već jeste oni koji želite biti. I kako nas je Neville učio? Iako je pretpostavka na početku kriva, ako budemo uporni u njoj, pretvorit će se u činjenicu. Vježbajte identifikaciju sa stanjima u kojima želite biti. Ljubim vas sve, želim vam divan dan i želim vam poljubac. Vidimo se ubrzo. Ćao!